Prva je u jednom drugom hadisu, poslanik alejhi salatu vesselam kaže kada neko nanijeti na umi da dođe na namaz, dakle krenuo je na namaz, uzeo abdest i krenuo na namaz, a ulema nas uči kakav hudur i svijest o Allahu čovjeku bude u abdestu, takva će on biti svijest na namazu. I pogledajte neko naše iskustvo, kad klanja čovjek neki namaz, već 2-3 namaza klanjao sa jednim abdestom. Uvijek je nekako taj posljednji namaz manje ga doživi nego onaj prvi kada je svjež abdest, kada tek možda kada je insan obavio fiziološku potrebu i kada se osvježio svojim abdestom i kada dođe sa abdestom koji je još uvijek na njemu se tragovi osjeti. Svijest u abdestu odredi svijest u namazu. Zato je važno i lijepo da insan bude uvijek pod abdestom i lijepo je da insan, ako je mogućnosti, da za svaki namaz mijenja abdest kako bi ojačao svoju svijest u namazu. Poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu koji bilježi ima Muslim kaže kada čovjek nanijeti da uđe u namaz, da krene na namaz, on je već u namazu. Dakle, sama namjera da čovjek ide u džamiju, da klanja namaz, on je već u stanju namaza u smislu svijesti o Allahu. Pa kažu, lema ne priliči čovjeku koji je već simbolički u namazu, da on trči na namazu. Da on ubrza svoj korak. Kao što se namaz obavlja polako, dostojanstveno, isto tako korak u džamiju kada se uđe treba da bude dostojanstveni sa smirenošću. To je jedna dimenzija. A druga dimenzija jeste, ukazuje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem na edeb dolaska na namaz, na edeb i poštovanje dolaska u Allahu u kuću i na edeb dolaska pred Allaha, gospodara svih svjetova. Mi znamo kad krenemo načelniku, šefu, direktoru, predsjedniku, nekom uglednom građaninu, nekome koji nam je bitan da nam nešto u životu možda i pomogne, da mi prilazimo toj osobi sa punom dozom poštovanja, lijepo se obučemo, lijepo govorimo, vodimo računa o svojim riječima, vodimo računa o svome pogledu, o svome koraku, o tome gdje stojimo, kako stojimo. Mi vodimo računa o tim stvarima. E ovdje nas Muhammed a.s. uči, vi dolazite na namaz pred gospodara svih svjetova koji je vladar svih tih šefova, direktora, načelnika, premijera, direktora, svih oni koji su vama u očima veliki, važni i bitni. Uči nas poslanik a.s. da poredam u svome srcu stvari na pravi način. Kome Allah bude na prvome mjestu, sve će mu ostalo u životu biti na pravom mjestu. Popravi svoj odnos, kaže Hazreti Alija, sa Allahom, Allah će popraviti tvoj odnos sa drugim ljudima. I kad razmišljamo nekad o halu kojem se mi kao ljudi, pojedinci nađemo, možda je glavni uzrok svih naših problema, korijen problema, najčešće da smo oslabili vezu sa Allahom Dželešanom. Pogledajte, kad dojača naša veza sa Allahom, kada budemo svjesni gospodara, kada osjetimo njegovu milost prema nama, kada se stidimo blagodati koji nam daje, kada osjetimo njegovu ljubav prema nama, kada osjetimo kako nas čuva, kada osjetimo kako nas pokriva, iako nas ljudi ogovaraju i ne spominju po dobru, iako nam ljudi ne žele dobro, kada osjetimo kako nas se na dove odaziva. Kad ta veza ojača, primijetit ćeš kako ti sve drugo u životu postaje svjetlije, ljepše, drugačije. Kad je veza sa Allahom jaka, svaka druga veza može da bude uspostavljena. Kad je veza sa Allahom slaba, svaka druga veza, koliko god čovjek pokušavao da uspostavi, ima neki nedostatak, ima neki problem, prekid negdje ima. Onaj ko nije sa Allahom, ne može biti istinski sa njegovim stvorenjima. Može biti interesno, može biti radi reda, može biti formalno, ali da im pruži ljubav, da im pruži poštovanje, da im pruži svjetlo vjere, da im pruži ono što osjeća kroz svoju vjeru, to ne može osim onaj koji se istinski vezu za Allaha Đelešanu.